smo održali konzultacije sa 10 trgovačkih lanaca. Moram se prvo zahvaliti svima koji su se odazvali na te razgovore. Razgovori su bili jako konstruktivni i idu u smjeru da u razdoblju koje je ispred nas dođe do smanjenja cijena u trgovačkim lancima i tog većeg broja proizvoda. Načelno su svi trgovci podržali ovaj prijedlog Vlade i sutra će se nastaviti ti razgovori, bit će jedan sastanak u Vladi i nakon toga ćemo moći izaći sa detaljnim informacijama. Ali za prilike o koliko proizvoda i koliko posto snižen? Pa kada govorimo, jučer je bilo u javnosti, pojavljivale su se različite brojke kada govorimo o proizvodima. Ideja je da se ukupna košarica, vrijednost ukupne košarice proizvoda, a to je ono što je dostupno na našoj internetskoj stranici koja prati kretanje cijena, vrati na 31.12. prošle godine, znači koliko su trgovci poskupili, da to vrate na, ajmo reći, početne pozicije. S tim da treba uzeti u obzir da nisu svi trgovci isti, da svaka firma ima svoje karakteristike, prema tome u okvirima onoga što bude moguće, to će biti i napravljeno. Znači to je doslovno načelni stav svih kojima smo danas razgovarali. Svi su pokazali jedno visoko razumijevanje da treba početi te cijene stavljati pod kontrolu i da svi zajedno utječemo na smanjivanje inflacije. Ja mislim da su ove konzultacije danas prošle jako dobro i da je važno da zajednički oni svi podrže ovu inicijativu Vlade da dođe do smanjivanja cijena u razdoblju koji je ispred nas. To je najvažnije za hrvatske građane i ono što vam mogu reći da su svi ovi razgovori danas bili konstruktivni i da idu u tom smjeru. Ali evo, dopustite da sutra bude malo više detalja, jer treba njih razumjeti, treba im dati prostora da malo vide što mogu i u kojem roku, kad mogu najprije djelovati. Neki od njih mogu djelovati već od petka. Šta ko će da napravi? Ja vjerujem da će to napraviti svi koji su danas... Ja vas pitam što ako će da napravi, postoji li mehanizam? Ovo su ozbiljni ljudi koji su danas bili s nama na sastanku. Ne vjerujem da bi itko išao ono o čemu smo danas razgovarali izigravati, jer samim time izigravao bi hrvatske građane. Poanta je da se izađe u susret našim građanima, da te cijene krenu polako da se krenu snižavati i u konačnici i trgovcima je u interesu da se očuva kupovna snaga naših građana, opet kako bi se to moglo vraćati sve u ekonomiju. Pa svi oni komuniciraju sa svojim dobavljačima i to treba biti jedna zajednička akcija, zajednički razgovor. Međutim, trgovci su danas, ajmo tako reći, pružili ruku i načelno su svi podržali ovu inicijativu. Sutra ćemo, tijekom dana će se još brusiti detalji, sutra će biti sastanak u Vladi kada će, vjerujem, i premijer izaći sa konkretnim informacijama. Sutra ćete sigurno imati više informacija, jer kao što sam rekao, moraju oni odraditi danas dio svog posla, napraviti interne kalkulacije, onda će sutra ćete imati preciznije informacije. Međutim, mi u četvrtak donosimo naš paket mjera i ovo je priča koja se vodi odvojeno od paketa mjera. Međutim, kao što sam rekao, neki trgovci su već spremni reagirati u petak. Koliko će cijene ostati takve, dakle, kada je trgovci snize, jeste li o tome razgovarali? Ovo o čemu smo mi razgovarali ide u smjeru da se do kraja godine radi na smanjivanju i većeg broja proizvoda koji nisu samo uhvaćeni ovog košaritnog proizvoda, ali dozvolite da evo sutra izađemo sa više informacija.